Kod Vukovara je otkrivena nova masovna grobnica. Kod divljeg deponija koji se nalazi u Sestu Pačetin-Bobota, nakon gotovo mjesec dana iskapanja pronađeni su posmrtni ostaci najmanje 10 osoba. Do sada je pretražena tek trećina lokacije na iznimno teškom terenu, a posmrtni ostaci bit će prevezeni na Zavod za sudsku medicinu i kriminalistiku u Zagrebu. Nakon identifikacije kontaktirat će se i obitelji nestalih osoba. Neke od njih i danas su bile na lokaciji masovne grobnice, iako je ovo za njih težak dan jer gledaju kako su ljudi bili zatrpani doslovno na smetlištu. Toliko im kaže ovo otkriće pruža i nadu da će sve obitelji na kraju doći do istine o svojim najmilijim. Ja tražim sina Tomislava, evo prošlo je 30 godina. I nadam se kad je ovako krenilo sa otkapanjem masovnih grobnica da ću imati ja tu, nazovi sreću, da pronađem gdje su posmrtni ostaci moga sina, da ja nađem neki svoj mir, da ima grob kao što dolikuje svakome živome biću koje se rodi i koje mora umrijeti. Tražim roditelje. Po mojim informacijama i svim pričama koje okolo kruže, odvedeni su u selo Trpinje sa grupom ljudi i čula sam puno puta da su skončali baš ovdje u Boboti, baš na tom smetlištu, na tom mrcilištu. I toplo se nadam da će to biti moji roditelji tu među ovom grupom koju smo danas pronašli. Koristim i ovu prigodu pozvati Srbiju da otvore svoje arhive, da nam dostave protokole i zapisnike koje smo ih tražili. Ovo ovdje danas je opet učinjeno bez njihove suradnje, bez njihove pomoći. A Hrvatska traži još 1853 nestalih, o čemu nastavljamo s predsjednicom Saveza udruga obitelji zatočenih i nestalih branitelja i civila. S Ljiljanom Alvir razgovara Ivana Ivandarožić. Hvala gospođo Alvir, dobrovečer, dobro nam došli. Dobro večer. Evo, težak dan za obitelji nestalih, ali s jedne strane i tračak nade. Kako je pronađena ova grobnica na smetlištu? Znali ste nešto, jesu li tu branitelji, jesu li civili? Pa ne znam se jesu li branitelji ili civili, u ovom trenutku se to ne može znati. Grobnica je pronađena temeljem rada institucija, dugotrajnog i mukotrpnog rada. Evo i sad se pojavljuju znači upitnici zašto nakon 3 godine od pojava, znači informacija o toj lokaciji je bilo i puno prije, međutim bilo je i puno svjedoka koji su pokazivali mjesta koja ne odgovaraju ovoj lokaciji, koja su pretražena i na kojima ništa nije pronađeno. Također je bilo i jako puno manipulacija s drugih strane koje su uzimali vrijeme i energiju da bi se moglo ranije doći do ove grobnice. Međutim, obzirom da su posmrtni ostaci nakon toliko vremena nemaju pokazatelje, znači radi li se o civilima, o braniteljima, ne može se reći. Ono što se može reći u ovom trenutku da ima i žena, barem jedna žena, znači i da se radi o osobama većinom starije i srednje životne dobi. Do sada je pretraženo trećina ove lokacije. Postoje li neke pretpostavke procjene koliko ljudi je završilo u toj masovnoj grobnici? Pa za sada ne bi mogli špekulirati o tome. Znači postoji nekoliko grupa koje su odvođene i za koje postoji informacija da su odvođene u tom pravcu. Jesu li one zaista znači, na ovoj lokaciji ili u blizini, neposredno u blizini ove lokacije, teško je sada reći. Ali evo obitelji, vidjeli ste, znači ovdje su danas bile neke od obitelji koje se nadaju da su prema tim informacijama koje su kružile, znači da bi mogli tamo njihovi najmiliji biti. Ima li još takvih grobnica? Sigurno da ima takvih grobnica. Sigurno još ima, jer znamo da tražimo, znači, evo možemo spomenuti ponovno, ljude koji su odvedeni iz bolnice, znači ona Ovčara 2, tako zvana, ili autobus. Postoji još, ne samo u Vukovaru, znači nego u Republici Hrvatskoj, postoji još grupnih odvođenja ili odvođenja pojedinaca sa različitih lokacija i dovođenja na jednu lokaciju. A prije svega, znači, u ovom trenutku najveći dio onoga što mi očekujemo jesu premještane grobnice. Ni u ovom slučaju vidjeli smo nije bilo suradnje Srbije. Mislite li da se to može promijeniti?
Pa ja se nadam da može, ja se nadam da mora, jer Srbija će se morati u jednom trenutku kad tad suočiti sa onim što je učinjeno, znači morat će izići sa nekim podacima ako želi nastaviti put prema Evropskoj uniji i ako želi dobrosusjedske odnose. Vidjeli smo jučer i majku ubijenog vukovarskog Francuza Jean-Michela Nicoliera koja je zatražila pomoć od francuskog predsjednika Macrona koji je bio u službenom posjetu ovdje u Hrvatskoj. Mislite da on može na neki način pritisnuti Srbiju da se napravi taj iskorak? Pa ja vjerujem da će on pokušati. Ja vjerujem da će on pokušati. Vjerujem da bi, znači, Francuska koja ima odnose sa Republikom Srbijom i suradnju, da bi mogla izvršiti uticaj da se pronađe Jean-Michel, sa njim naravno i svi oni branitelji koji su nestali na tom području, a u konačnici i u cijeloj Republici Hrvatskoj. Gospođo Alvir, hvala vam lijepo na ovom razgovoru.